U svojoj knjizi Bekir Huseinović ispričao je sjećanja na 9 mjeseci borbe za život nakon pada Srebrenice, kada je iz dana u dan živio u šumama, jamama i zemunicama, čekavši jutro. Knjigu je napisao čim je došao na slobodnu teritoriju, ali zvanično je javnosti predstavio 2019. godine. Pa, knjiga, tekst same knjige je nastao još odmah nakon ovog prelaska na slobodnu teritoriju, ali eto za početak je to bilo kao nešto da ostane to za porodičnu arhivu, čisto da međutim, kako je vrijeme odmicalo i pogođen malo i samim dešavanjima i negiranjem genocida, vrijeđanjem žrtava, odlučio sam se da to napišem javno i mislim da to velika stvar. Pa moj konkretan cilj je onaj jačanje kulture sjećanja na genocid u Srebrenici i ja sam izgubio brata u genocidu od 17 godina. Htio sam da ostavim neki trag i sjećanje, da sad ne bude da kako se situacija odvija, bilo bi za par godina da nikad nije ne postoju. Znate, jer vrijeđaju stalno žrtve kako je manipuliše sa tim ciframa. Ja sam htio da stavim pečat na to, da dam svoj doprinos u tom jačanju kulture sjećanja na genocid. O knjizi je govorio i autor mnogobrojnih ratnih dokumentarnih filmova Avdo Huseinović, te je kao urednik ovog dijela kazao da često dobiva rukopise brojnih ljudi koji žele da objave svoje životne priče, ispovijesti i brojne dramatične sudbine ljudi koji su prošli golgotu logora i brojnih drugih teških situacija. Možda nakon pročitanih 15-20 strana sam shvatio da je to priča o tada maloljetniku koji je 9 mjeseci nakon okupacije Srebrenice, nakon izvršenja genocida, ostao u neposrednoj blizini grada Srebrenice, se krije i da je cijelu zimu, 95. na 96. sa jednom grupom ljudi preživio u takvim užasnim okolnostima. I to je jedna priča koja je jednostavno ima sve elemente fenomena preživljavanja, fenomena borbe za opstanak. I jedna sigurno jedno od najvažnijih svjedočanstava ljudi koji su preživjeli genocid u Srebrenici. Znate, bilo ljudi koji su nakon okupacije Srebrenice ostajali po mjesec, dva, tri, ali 9 mjeseci preživjeti i biti stalna meta srpskih zločinačkih formacija koje su pretraživale terene, preživjeti tu tešku zimu, koja je već negdje u novembru 95. godine došla i na kraju uspjeti doći na slobodnu teritoriju. I to je knjiga koju ja sigurno, ako bi neko tražio savjet za scenarijo, za igrani film, i ako neka priča zaslužuje jedan veliki igrani film, to je priča Bekira Huseinovića. Promotor i autor knjige Bekir Huseinović, rodom iz Bratunca, jedan je od šestorice preživjelih Srebreničana u vrijeme počinjenog genocida nad nedužnim stanovništvom Srebrenice. Ovom prilikom kazao je da je svojim djelom stavio pečat na sve golgote koje je preživio njegov narod.